Evo nam na Banovini uskoro 1500 Nepalaca u tri smjene za 560 eura, koliko će ih plaćati ukrajinski milijarder. Da, ovo nije neki strip ili neki film ili neka nova serija na Netflixu. Plenkovićeva vlada, globalistička vlada koja je na daljinski Brisela, pohvalila se kako stoji iza ukrajinskog milijardera koji na području raseljene, uništene Banovine planira graditi na gotovo 90 hektara peradarske farme. I ono što je zastrašujuće, nije zastrašujuće to što bilo tko želi ulagati u Republiku Hrvatsku i Bogu hvala da želi ulagati, ali zastrašujuće to da čovjek dolazi na područje Banovine na 90 hektara zemlje i da udara na nešto u čemu je Hrvatska samodostatna. Dakle, što se tiče peradarstva, Hrvatska je tu gotovo potpuno samodostatna i sada Plenkovićeva globalistička vlada šta radi? Oni dovlače ukrajinskog milijardera na područje Republike Hrvatske, daju mu ogromna zemljišta strancu i onda taj stranac pušta oglase u kojima zapošljava 1500 Nepalaca za 560 eura, kako mi moj izvor javlja, dakle rada u tri smjene. Zastrašujuće je to jer se time ruši radna snaga, dakle u Republici Hrvatskoj, ruši se apsolutno cijena rada i zastrašujuće je to što na takav način vođena politika nema u nikakvom fokusu čovjeka. I taj stranac je čovjek. I taj stranac kad dođe u Republiku Hrvatsku zavrijeduje raditi barem za minimalac, imati sve uvjete rada, stanište, dakle noćenje, sve ono što je potrebno da bi jedan čovjek koji dođe u Republiku Hrvatsku mogao na koncu kao čovjek i raditi. A Plenkovićeva vlada, globalistička na daljinski Brisela, jer Andrej ne donosi nikakve odluke bez svojih gospodara, ovime pokazuje koji je cilj. Cilj je Hrvatsku pretvoriti u sretnu oazu za bogataše. Cilj je da bogataši iz cijele Europe jedini mogu kupiti stanove u našim gradovima. Koja hrvatska normalna obitelj koja radi pošteno, ima mjesečna normalna primanja, može si kupiti stan u Zagrebu, u Rijeci, u Splitu, u Puli, u Osijeku. Koja normalna hrvatska obitelj? Dakle, gotovo ih nema, ali stranci mogu i stranci će kupovati našu zemlju, kupovati će stanove po centrima u našim gradovima, a onda će Hrvatima ostati, ne znam ni ja šta, da idemo negdje u neke zapečke. I Bogu hvala i na tim selima i zapečcima, ali ovo je apsolutno pogrešna politika Andreja Plenkovića. Dakle, moje pitanje je to ko je dopustio ukrajinskim milijarderima da kupuju i uzimaju najplodnije naše zemlje i kako je moguće da se iskorištavaju stranci, jadni siroti Nepalci i da se dovlače u potpuno nehumane uvjete u Republiku Hrvatsku i da tu jadni rade, muče se za 560 eura u tri smjene. A direktno s time što radi Plenkovićeva vlada, Plenkovića globalistička politička opcija, ne ruši samo cijenu rada, kao što sam rekao, nego uništava naše OPG-ove, naše proizvođače, naše sve ljude koji se bave peradarstvom. Dakle, ovo je zastrašujuće i očekujem sve ljude iz poljoprivrede, stočare, da će se pobuniti i da će, ako ništa drugo, na idućim izborima znati da im glas za globalističke opcije dugotrajno sigurno nanosi ogromnu štetu i dugotrajno sigurno Hrvatsku pretvara u oazu za bogataše, a za nas Hrvate, ne znam šta, bit ćemo građani ne znam kojeg reda. Dakle, mudri budite ljudi, moramo se izboriti za našu Hrvatsku.